Dobar dan, naši dragi gledatelji. Na početku smo još jednog izdanja naše emisije Dnevni divan. Evo što vas to čeka danas u sljedećih sat i pol vremena. U Dnevnom divanu pogledajte. Cheerleading klub Majenko Vinkovci još jednom dokazao svoju kvalitetu na međunarodnoj sceni. Ovaj put nastupio na Prague Cheer Open 2019. u Češkoj, gdje je ostvario velik uspjeh. Po 24. puta Vukovarsko-srijemska županija postat će prijestolnica omiljene dječje kazališne forme lutkarstva. Počinje 24. lutkarsko proljeće. Ostanite s nama. No prije svega pogledat ćemo najnovije vijesti. Radnici Uljanika sa strahom očekuju vijesti o sudbini brodogradilišta nakon povratka pomoćnika ministra gospodarstva Zvonimira Novaka iz Brisela. Više o rezultatima sastanka, kako je najavljeno, znaće se tijekom dana. Radnici se nadaju da će to biti odluka o početku restrukturiranja, a ne o stečaju. Ako idemo u stečaj, morat će objašnjavati kako to da su nas zavlačili 7 mjeseci, jer su mnogi mogli naći posao negdje drugdje. Mnogi su mogli biti siti, a ne gladni. Razmišljamo i da tužimo Hrvatsku državu za sve patnje i boli što su nas zavlačili i nisu ispunjavali ono što su nam govorili. Govorili su da idemo u restrukturiranje za tjedan dva, pa za dan dva. Govorili su čak i preko kojih banaka ćemo dobiti plaću. Velika, velika prijevara radnika bit će na djelu, izjavio je Gino Šverko. Sabor će danas raspravljati o interpelaciji o radu vlade koju su zbog neuspjeha u provođenju strukturnih reformi podnijeli zastupnici SDP-a. Prije toga na dnevnom je redu prijedlog zakona o osobama nestalima u Domovinskom ratu. Hrvatska još traga za 1491 osobom nestalom u Domovinskom ratu te za 412 poginulih, kojima se ne zna mjesto ukopa. Ukupno to su 1903 neriješena slučaja. Jedno od načela na kojima se temelji prijedlog zakona je da nestali i članovi njihovih obitelji imaju jednaka prava bez obzira na to jesu li bili pripadnici oružanih snaga ili civili. Traženje nestalih obveza je države, navodi se u zakonu kojim se 30. kolovoza proglašava spomendanom danom sjećanja na nestale osobe. Zakon o zdravstvenim mjerama za ostvarivanje prava na slobodno odlučivanje o rađanju djece svakoj ženi u Hrvatskoj jamči pravo na prekid trudnoće do 10. tjedna. Pravobraniteljica za ravnopravnost spolova provela je istraživanje o dostupnosti pobačaja. Podaci su prikupljeni u 30 zdravstvenih ustanova u kojima se prekid trudnoće može obaviti. Opća bolnica Našice jedna je od dviju bolnica u Hrvatskoj u kojima se prekid trudnoće ne izvodi. Zaposleni ginekolozi pozivaju se na priziv savjesti. U Riječkoj i Pulskoj bolnici nijedan se ginekolog ne poziva na priziv savjesti, no zanimljivo, broj prekida trudnoće opada iz godine u godinu. Priziv savjesti zakonski je reguliran za medicinske sestre i liječnike, ali i ne za primalje. Prema istraživanju pravobraniteljice za ravnopravnost spolova, čak 59% zdravstvenih djelatnika koji su stručni za prekid trudnoće ne obavlja ih zbog priziva savjesti. U 21. kolu 3. Hrvatske nogometne lige Istok nogometaši Cibalje na svom terenu dočekuju Slogu iz Nove Gradiške, momčad iz donjeg dijela tablice. Ivankovački Beden putuje u Požegu na noge Slavoniji, treći predstavnik najistočnije županije u ovom rangu Vukovar 1991 također gostuje i to u Đakovu. Djelomice sunčano uz promjenjivu naoblaku te razmjerno vjetrovito, mjestimice može pasti malo kiše, uglavnom na Jadranu i predjelima uz njega. Krajem dana i u noći na petak jače na oblačenje s kišom, pljuskovima i grmljavinom zahvatit će najprije sjeverni Jadran i Gorski kotar. Vjetar umjeren do jak južni i jugoistočni, a na Jadranu jako i olujno jugo, najviša dnevna od 15. do 19. u središnjim i istočnim predjelima između 19. i 22 Celzijeva stupnja. Thank you.
A nakon vijesti poslušajmo i stanje na cestama. Kolnici su mjestimice mokri ili vlažni i skliski u Primorju, zaleđu Dalmacije i dijelu Slavonije. U ostalom dijelu zemlje vozi se uz povoljne vremenske uvjete, pojačani promet na gradskim prometnicama i pojedinim obilaznicama, a na moguće zastoje upozoravamo na dionicama gdje su u tijeku radovi. Najava radova odnosi se na sljedeće od 18:30 do 21:30 zbog prolaska izvanrednog prijevoza na autocesti A1 u zoni dvosmjernog prometa tunela Sveti Rok u smjeru Dubrovnika. Privremeno se zaustavlja promet 2 po 10 minuta. Danas, a 4. travnja 2019. od 23 sata do 5. travnja 2019. do 5 ujutro bit će zatvoren tunel Pećine na DC-404 u Rijeci.
Došli smo i do naših glazbenih minuta. Slijedi naš hit dana. Mi premijerno slušamo novu stvar od Garavih, Noćas. Noćas me pjesma ubila, da li zbog vina ili cigana, ili tvoga imena, ej, ne znam. Duša se otvorila pred konobarima, riječi su tekle, ej, kao vino. Čekao sam te. Sanjao sam te noćima. I pitao sam se pred svima na glas, da li još uvijek vjeruješ u nas. I pitao sam se pred svima na glas, ima nade za nas. I pitao sam se pred svima na glas, da li još uvijek vjeruješ u nas. I pitao sam se pred svima na glas, da li ima nade za nas. Noćas me pjesma ubila, ne zbog vina ili cigana, već zbog tvoga imena. Ej, natoči, jesi li sretna kao tad, kad smo noću skitali, ludo se voljeli. A nikad preboljeli. Čekao sam te. Nadao sam se noćima. I pitao sam se pred svima na glas, da li još uvijek vjeruješ u nas. I pitao sam se pred svima na glas, da li ima nade za nas. I pitao sam se, i pitao sam se pred svima na glas, da li još uvijek vjeruješ u nas. I pitao sam se pred svima na glas, da li ima nade za nas. Ja znam da ima nade za nas. Cheerleading klub Majnko Vinkovci još jednom je dokazao svoju kvalitetu na međunarodnoj sceni. Ovaj put nastupio je na Prag Cheer Open od 2019. u Češkoj, gdje je ostvario velik uspjeh. Više o svemu reći će nam predstavnici kluba. Dobar dan, dobro nam došli. S nama je Sara Pajvančić te Ena Jakob. Dobar dan, poštovanje. Hvala vam lijepo što ste nas ugostili u vašoj emisiji. Evo, da, vratili smo se iz Praga prije dva tjedna sa dva zlatna odličja u dvije kategorije. Kadeti u pivi hobi kategoriji i juniori u isto tako se zove hobi kategorija. Bilo je natjecatelja iz Austrije, bilo je iz puno njih iz Češke naravno. Ti Česi su nas onako ostavili bez daha, stvarno su mašinerija, kak bi se reklo. Jako puno
jako puno sudionika da ja nisam mogla uopće zamisliti da se tako što može, ne znam, negdje u nekoj dvorani smjestiti, da može se uopće organizirati tako. Jeste li ranije bili kad na tom natjecanju u Pragu? Na Pragu ne, ovo nam je prvi puta. Prvi puta. Da. No prije nego što se počnemo hvaliti uspjesima, a ima ih stvarno poprilično dosta, zapravo možemo malo općenito reći o ovom sportu, cheerleadingu. Vjerujem zapravo da naši gledatelji i nisu toliko upoznati, iako često vas mogu vidjeti pa na je. Mnogim manifestacijama. Je, često popratimo manifestacije koje se događaju u gradu. Pa je ukratko, cheerleading je akrobatsko-navijački ples u kojem ima jako puno gimnastike, u kojem ima jako puno dizanja i bacanja. To je ta akrobacija u kojoj naravno cure najviše uživaju i to im je najveći izazov raditi. Ne znam šta vam još rekao, mislim, okupljamo stvarno velik broj djece. Što više putujemo, to više djeca žele doći. Nama je naravno cilj otići negdje van, vidjeti gdje smo, naučiti nešto novo, jer naravno na takvim putovanjima stvarno možeš naučiti svašta. Prvi sinonim, vjerujem, je mnogima za cheerleading je Amerika, njihove navijačice. Je, one su, mislim, za sad su nam još nedostižne, ali trudimo se. Nemamo još adekvatne ni dvorane, ni podloge, ali evo, snalazimo se svakako i vrlo smo zadovoljni. Evo, pošto nam je Jena tu, da nam ona malo isto kaže, zbog čega si se ti uopće priključila Majnko? Pa evo, ja sam gledala prije uključenja, gledala sam neke nastupe i meni se to jako svidjelo jer je neobično i posebno i odlučila sam probati to jer zašto ne. Vjerujem da si i ti isto tako to i ranije viđala na filmovima, gledala. Da, naravno, pa u svim američkim filmovima. U Americi imaju one onako popriličan značaj na svim manifestacijama, a kao što sam i rekao, i vi polako to dostižete. Pa je, mi se da sad guramo da što više sudjelujemo. Naravno, to je curama, jedva čekaju nastup, a i podignemo cijelu atmosferu. Mislim, to je atraktivno stvarno i onda oni koji ne znaju, koji nas vide prvi put, a i oni koji su nas već gledali, uvijek se s nečim oduševe. Kako je ovaj sport uopće zaživio u Slavoniji i u Vinkovcima? Pa je ovako, začetnica ovog svega je profesorica Antonija Škegro. Ona je klub osnovala 2008. godine, međutim bio je fokusiran samo na suvremeni ples, a od 2010. se počela baviti cheerleadingom uz usavršavanja, kampove, dolaze nam još uvijek trenerice iz Slovenije koje nas drže nam seminare curama, nama trenerima i evo tako polako, ali sigurno idemo. Da, naši gledatelji trenutno imaju priliku i vidjeti neke od vaših ranijih nastupa od prije. Ovo su nekakve najmlađe članice. Ovo su najmlađe curke, da, evo, ovo su mini piramide. Imamo pet grupa, najmlađe su na mini piramide, kvinsice, piramide i jednu grupu Ivankovu. Zbog čega bi uopće preporučili nekome da se bavi ovim sportom? Pa evo, djevojčicama, kada mogu početi zapravo? Curice cheerleadingom kreću u prvom razredu osnovne škole. Tad možemo s njima onako početi raditi već vježbe koje im stvarno trebaju, koordinaciju, agilnost, fleksibilnost i tad su spremne na nekakve daljnje, ne znam, dizanja, šta ja znam, ovako još dok su male nisu skoncentrirane dovoljno. Kako je to izgledalo na tvojim početcima? Pa, kao svaki početak, naravno da je teško, ali uz trud i treninge to se sve nauči i ide. Što je najbolje, što je možda najteže? Pa, dizanja su nekako i najbolja i najteža, a to je svima nekako posebno i drugačije. Izazov, to nam je uvijek izazov nekakav, nešto napraviti što nismo, što je zahtjevno i opasno, ali evo. Koliko je to opasno? Pa nije opasno. Nije opasno jer nam je, znači, ono što nam je najvažnije je da smo svi zdravi, neozlijeđeni, djevojke su nam naravno na prvom mjestu. Ja sam uvijek kraj njih, pazim da neko ne padne, mislim ne samo ja nego sve ostale, tako da ono dok se ne uvježba ne idemo nigdje, ne idemo dalje.
Rekli smo, prvi ste u gradu krenuli s ovim sportom, pa koliko mi je poznato, nema ni jedan sličan klub u Vukovarsko-srijemskoj županiji, a nisam siguran ni u Slavoniji. Pa evo, ono što mi znamo da klub baš tako funkcionira, da idu na natjecanja, ne. Da sad neko ima ovako nešto, da se malo kao nešto rekreativno bave, možda ima, ali koliko mi znamo, nema. Prvo najbliže je Zagreb i Čakovec ima u Splitu i evo, to je ono za Hrvatsku. Još se nismo razvili, nismo pustili korijenje. Kako ste se vi našli u ovom sportu? Pa evo, ja sam nekako oduvijek težila radu s djecom i to mi je onako jako me privlačilo i profesorica Antonija, imala sam priliku jer sam se bavila odbojkom, imala sam priliku s njom surađivati, bila mi je trenerica i valjda je prepoznala evo to kod mene, jednostavno nekako ti se to uvuklo pod kožu i kažem, s tim nekakvim seminarima, usavršavanjima, YouTube-om, evo, treniramo. Možemo reći i poku rečenicu o Antoniji? Da, naravno, Antonija je naša koordinatorica, začetnica ovog kluba, ona je odselila u Zagreb sa svojom obitelji, tamo je također osnovala cheerleading klub. Bez nje ne bilo i ni ovoga. Koliko vas zapravo sad ima? Pa sve skupa u cheerleadingu oko 130 djece i naravno ne smijemo zaboraviti našeg trenera Ivana Jukića koji trenira djevojke gimnastiku, koji im je toliko predan i u svakom trenutku na raspolaganju, kako njima, tako i meni i treneru, pozdrav! Jedna poprilično velika brojka. Znači ima zanimanja za ovaj sport? Pa je, mogu vam reći da baš onako svaki dan zvoni telefon, svaki dan bi neko došao pogledat. Uglavnom taj ko pogleda uvijek ostane kod nas. Ima li mjesta još za nove cure? Naravno, uvijek. Ja mislim da nikad se nije dogodilo da nekog odbije. Ma mislim, to mi uopće ne pada na pamet. Ono, djeca imaju svako svoje nekakve mogućnosti, ali te mogućnosti mi napravimo da svi budu jednaki. Moraju li postojati ipak nekakve predispozicije za uključiti se u treniranje? Pa, mislim, šta znači predispozicije? Naravno da dijete svako je sposobno, samo je stvar do roditelja i do nas trenera koliko ćemo mi to prepoznati, koliko ćemo ga usmjeriti dalje. I koliko zapravo često budu treninzi? Pa je ovako, Kvinsice i Piramida najstarije, one imaju malo jači program, one treniraju 4 puta tjedno. Imaju po 3 sata cheerleadinga i 2,5 sata gimnastike. 4 puta tjedno, bude li to malo naporno ili uspije se uskladiti sve sa školom? Pa bude naporno, naravno, ali uspije se uskladiti. Imamo naveće treninge, tako da uspijemo i učenje i škola sve. Kad se hoće, sve se može. Tako da. Evo, koliko je zapravo, spomenuli smo Zagreb i vaša voditeljica u Zagrebu, koliko je možda ta scena jaka u Zagrebu? Pa znate šta, Zagreb je sam po sebi velik i mislim, ni u Zagrebu to nije toliko razvijeno, mislim da tamo postoje 2 kluba, jedan je Zagi Zagreb, a drugi, nisam sad to 100% sigurna kako se zove, ima velik broj djece, pa onda automatski više djece, ali nije, kažem, još to se sve nigdje razvilo toliko koliko bi mi htjeli kao u američkim filmovima. Postoje li nekakva natjecanja u Hrvatskoj? Postoje natjecanje u Hrvatskoj, mi smo u Hrvatskom cheerleading savezu. Ove godine imamo natjecanje u Vrbovcu. Zadnje dvije godine su bila natjecanja u Splitu. Pa evo, šta još, gdje smo još bili, Jena? U Hrvatskoj. Mi vam uglavnom putujemo van Hrvatske. A kako izgledaju ta natjecanja u Hrvatskoj? Koliko bude ekipa, tko bude? Pa evo, mislim, mi smo prošle godine bili u Zagrebu, na Zagreb Open se zvalo natjecanje i bilo je opet popriličan broj sudionika. Onako, sve vam to bude u nekoj pozitivnoj atmosferi i njima je jako važno da se oni druže između sebe, da stječu nova prijateljstva, a opet mi treneri učimo jedni od drugih, komuniciramo, tako da, mislim, evo, ide. Postoje li nekakvi već stručni treneri ili je to sve onako edukacija kao što ste spomenuli s YouTube-a ili... Pa evo, postoje treneri, ali nažalost su nam u Sloveniji oni koji su stvarno stručni. Mi se trudimo 1 do 2 puta godišnje ih dovesti ovdje kod nas. Održe nam seminar od 2 dana gdje budu naravno djeca i mi treneri. Seminari budu od ujutro do naveče, ali stvarno naučimo svašta. Što nam evo za cijelu godinu, onda cijelu sezonu u stvari
pomogne. Da. Vidimo, poprilično ste uspješni na europskoj sceni, a kako to bude onda kod nas na natjecanjima? Pa evo, isto tako, ono, prošle godine su cure osvojile prvo mjesto, drugo, treće. Uglavnom se, mislim, kažem, nije još rašireno, pa uglavnom dobiju nekakvu medalju naše od djevojke. Kod tebe, kolika je već ta zbirka onda medalja? Ne znam sad točno koliko imam, ali imam popriličan broj medalja. Ima li neka najdraža? Pa evo, za sad mi je najdraža ova iz Praga jer je najnovija. Friška. Najsvjetlija. Da. Neka posebna sjećanja s nekih natjecanja? Pa svako natjecanje veže neka posebna sjećanja. Svako natjecanje je posebno na svoj način. Koje ti bilo onak baš najdraže? Pa evo sad ovu Pragu ne. Najsvjetlija sjećanja. Da malo i kažemo zapravo gdje ste to sve bili. Pa je ovako, Prag, to smo već rekli, bili smo u Tropical Islandu u Berlinu. Meni je to nekako onako najdraže bilo jer je stvarno nešto za pamćenje. To se odvija u nekakvom, ne znam uopće kako bi to nazvala, to je nekakav ogromni zatvoreni Tropical Island. mislim, unutra je, to su bazeni, ta podloga za natjecanje je odmah pored bazena, mislim, nekakav poseban doživljaj. Meni je to ostavilo onako u sjećanju baš nekakve lijepe uspomene. Bili smo u Irskoj, bili smo, često idemo u Sloveniju na natjecanja, bili smo u, gdje još? U Italiji, da, onda smo obišli Gardeland, evo. Ena, da čujemo malo kako je bilo zapravo na svim tim putovanjima. Pa, dosta njih je bilo kad sam ja bila još manja, ne sjećam se većine, ali, na primjer, sjećam se to tog u Berlinu. Bilo je stvarno prelijepo, posebno. Ne sjećam se uspjeha više. Pa nije. Možda deveto mjesto, je li tako nešto, da, mislim da je bilo. Da. Bilo je dosta sudionika. Bilo je baš puno. Onda zapravo, pošto se ova sjećanja već nekako malo čudite, da čujemo kako je bilo na ovom posljednjem natjecanju. Hoćeš ti ili ću ja? Ajde. Pa evo, Prag nam je stvarno onako ostavio isto, mislim je svježe, ali je baš onako ostao u lijepom sjećanju. Već sam da ne ponavljam, bilo je stvarno jako puno sudionika. Naravno, ono što je curama ostavilo vjerojatno lijepe uspomene je da smo uspjeli obići cijeli Prag, uspjeli smo otići u nekakav adrenalin park, odvezli smo ih u trampolin, zabavni park. Mislim, sve znači uz natjecanje, naravno probamo. Koliko dugo ste onda bili? Bili smo dva dana. Dva dana i sve to obišli? Sve. I odradili trening i natjecanje cijeli dan. Znači, ma mi smo strašni. Je li bilo uopće spavanja? Pa je. Mora. A kako je izgledao sam nastup na natjecanju? Pa, znate šta, ja kao trener sam bila jako zadovoljna jer su cure toliko bile pozitivne, nasmijane, vedre, to je ono što je meni, naravno uspjele su napraviti ono što smo se dogovorile i vjerujem da su one bile zadovoljne, mislim ono što su meni rekle. Na kraju je, dobile su zlato, nema veze što smo bili jedini u toj našoj kategoriji, ali mislim da su stvarno zaslužile. Kako inače ide zapravo samo to ocjenjivanje, što sudačka komisija gleda? To vam je jako kompleksno. Znači, mi kad dobijemo od sudaca, to vam je na 3-4 papira. Oni sve ocjenjuju. Ocjenjuje se dress code, kak bi se reklo. Ocjenjuje se cheer face, to je kao cure, da li su smrknute, da li su nasmijane, da li su imale komunikaciju s publikom. Je li problem biti stalno nasmijan? Pa evo, ne znam, pitajte nju. Pa nije problem, mislim. Uživamo u tome. Jel se i to radi vježba na treninzima? Pa radi, naravno. Da, vježba se i to. Vježba se i osmijeh. Da. Pa ne toliko osmijeh, koliko taj nekakve cheer face ono namigneš, pa nekakve te njihove komunikacije, to ja baš ne radim. Dalje što još gledaju?
Pa naravno, onda gledaju za kompleksnost cijele koreografije, kompleksnost dizanja, svaka kategorija ima svoja pravila, šta se smije, šta se ne smije. Znači, to vam je ono baš jako, jako striktno. Ne znam, cure, one ne smiju se penjati, ima par razina piramide povezane, pa onda one na njihovom nivou smiju samo jednu, neke starije smiju dvije, baš je onako kompleksno, jako. Koliko je zapravo to tu važan taj trening i evo i rekli ste 4 puta tjedno trenirate, bi li se moglo zapravo to uspjeti s manje treninga? Teško? Izgleda to poprilično zahtjevno onako kad vidimo posebice pa te starije kategorije. Mislim, zahtjevno je, stvarno je, ona vam može reći, mi nekad mi toliko na treningu dođe, ono je ja ću umjesto vas, one toliko žele, trude se, one ne mogu više, ali idemo još, moramo sad to uspjeti. Mislim, naporno je, ti trebaš dići jednu curu i držati ju, ne znam, 2 minute, zavisi šta radimo. Bude li tu nekakvih ozljeda? Pa evo, za sad da kucam ništa, onak, nešto strašno, bude nešto da malo mišić zaboli, da ne znam, ne znam, evo, stvarno, jedna je djevojčica nekad prije slomila ruku, ali to nisu bile na treningu u dvorani, nego su nešto vani one probavale, pa evo. Kod tebe, Ena, je li bilo možda nekakvih ozljeda ili nekih manjih ozljeda, istegnuća, nešto, možda je? Pa znala sam ja dobit po laktom u oku. To znam, ono normalne stvari, da imamo plavo oko očiju i malo da nam nekad iz, ovaj, iz usta curi krv i tako, ali mislim to ono... To se sve pretrpi. Ma da. Koliko je tu važna i ta fizička sprema onda? Pa je, ja mislim, kažem, jako je kompleksan sport i stvarno ima puno čimbenika koji utječu na to da se ostvari nekakav rezultat. Evo, kažem, trener je tu koji stvarno, evo, i fizički i ta gimnastika, on im je baš ih onako dobro priprema. Ja ove koreografije i ta dizanja što se tiče čira rješavam, ali mogu reći da je stvarno naporno. Njima starijima. Rekli smo, Ena nam je u najstarijoj grupi, ali nastupili ste u 2 kategorije. Je, tako je. Ona je nastupala u juniorima, a nastupale su nam kvinsice, one su bile kadetkinje. One su isto... Usvojile zlato. Samo zlato. Mi samo to primamo. Kakav je njihov nastup bio? Koliko je razlika između te 2 kategorije? Pa razlika je. Razlika je čisto u elementima i naravno što su one mlađe djevojke. Ja sam također bila jako zadovoljna s njima. One su još bile opuštenije jer su mlađe i njima je to sve zabava. Dok ove cure sad već traže nekakve stvari koje bi mogle bolje, gledaju druge, pa se uspoređuju, mislim, što je skroz normalno. Tako da, ovo je isključivo ženski sport. Bude li tu... Nije. Bude li netko od muški da kod se želi? Kod nas ne. Kod nas u Hrvatskoj, nažalost ne, jer evo, to je tako. Ali vani, da, im, evo sad smo baš... Ostali ovaj... muške navijačke grupe baš? Pa, muške kao muške to nisam vidjela, ali u čiru, mislim, muški su ono pol ekipe. Naprave sad pa sad čuda. Znači onda se može kombinirati to? Tako je, da, da. Mogu onda biti i nekakve možda još zahtjevnije točke ili? Naravno, zato mi uvijek kažemo, jel ima neki dečko da nam se pridruži, mislim, jako teško. Ali još uvijek nema? Ne, nažalost. Zbog čega se možda ne... Pa to je ono, ženski, mislim, pod navodnicima, ženski sport nije toliko razvijen, mala smo sredina, nogomet, muški, da, žene, evo, cheerleading sad, nekakva gimnastika i to je to. No, vidimo napredak kod vas po broju članova iz godine u godinu. Pa je, iz godine u godinu stvarno raste broj članova. Mislim, naravno, uvijek tu postoji da neko dođe, neko ode, ali meni je važno da one koje dolaze, da budu zadovoljne, da napreduju, da one same vide taj napredak i osjete, a ovo ostalo... Što imamo sad od sljedećih natjecanja? Oh, pa sljedeće natjecanje imamo u Vrbovcu, kao što sam rekla, i u Zagrebu. Školski sportski savez organizira nekakvo cheerleading natjecanje. Imamo našu ovu produkciju u kazalištu gdje isto ono pokažemo cijelu godinu šta smo radili. I, evo. Kako je to zapravo na natjecanjima? Može se prijaviti tko hoće, evo, recimo ovo međunarodno natjecanje u Pragu, što je bilo? Da, na natjecanje se može prijaviti tko hoće, koliko god članova može povest, znači uopće to nije ograničeno s ničim. Naravno, uvijek nam bude problem malo te financije, jer ipak otići u Prag nije to baš samo tako.
hvala roditeljima koji nas u tom podupiru. Pa ne znam što vam još rekla, mislim. Postoje li možda neke zemlje koje prednjače? Evo, spomenuli ste u Sloveniju idete, to jest slovenski treneri su možda onako stručni. Je, Slovenija je baš razvijena po tom pitanju. Imaju puno klubova, a ove koje mi zovemo kod sebe, to su Froksice. One su nam nešto. Težimo da budemo kone. Ostale države, netko još možda? Ko bude onako, koga gledate s posebnim zanimanjem na natjecanju? Koga gledate? Jel vas netko impresionirao? Češi su nas sad baš su nas, njihova reprezentacija, ono ovak smo ih. Ostala sam bez daha. Mislim, toliko su sinkronizirani, ali su to takvi elementi gimnastički da mi to još sanjamo. Ali kažem, mislim, imaju uvjete, nama podloga gimnastička bi značila sve. Što fali od uvjeta još? Pa fali nam još, nemamo ništa. Znači, za cheerleading vam je potrebna gimnastička podloga koju mi nažalost nemamo. Mi treniramo na parketu, znači curama je problem napraviti, mislim problem, nije nam problem, one ga naprave. A kad naprave kolut već ih boli vrat, a ne da rade još, ne znam, flik, salto. A flik nam je? Što kažete? Flik nam je, što je flik? Da to vam pokažemo. Pa evo, gimnastički element, mislim, on nije zahtjevan, flik i zvijezda, to mogu uglavnom sve naše cheerleadersice od malih do velikih, ali kažem, premeti, salta, to nam je stvarno nezgodno raditi na parketu. Trebalo bi možda u početku i kao što bude u gimnastičkim nekakvim klubovima, spužvice ili nešto? E, pa to, da, to trebamo. Trampolin, malo veću dvoranu, ali dobro, kažem, mislim, zadovoljni su s ovim što imamo, prilagodili smo se tome, ako bude šta više, super, ako ne, to je to. Evo i za kraj našeg razgovora možemo još jednom pozvati cure, a i dečke. A i dečke? E, nazovi. Da se priključe klubu, gdje se mogu javiti, kome. Pa evo ovako, uvijek su nam svi dobro došli. Trenerica Antonija, ja, trener Ivan, imamo Facebook stranicu, naši brojevi su na Facebook stranici. Uglavnom, evo, upisujemo na početku školske godine i u drugom mjesecu nam budu upisi, ali kažem, uvijek primamo nove članove, tako da bez obzira kad se neko javi, dobro je došao. Evo, nadamo se da će se javiti još cura i pokoji dečko, a i da ćete nam se uskoro i vratiti s novim ovako lijepim uspjesima. Evo, hvala vam lijepo. Čestitam na uspjehu, zaboravio sam i čestitati. Hvala na današnjem gostu. Hvala vama. U svijetu u kojem živimo svaka akcija ima reakciju. Emisija u programu Vinkovačke televizije otvara prostor za reakcije, kritike i promišljanja hrvatske svakodnevice. Svaki je glas jednako vrijedan u demokraciji. Demokracija od ponedjeljka do petka u 17 sati. Gledamo ih na televizijama, čitamo o njima u novinama, susrećemo ih na ulicama, ispijamo kave za njihovim susjednim stolovima. Često su nam blizu, a najčešće daleko. Presica ih dovodi u vaše domove. U Presici aktualiziramo teme koje njima život znače, a nama ga upotpunjuju. Samo na vašoj televiziji.
Vidjeli smo najave neke emisija koji su vama već, vjerujem, dobro poznati u našem programu, a najavama emisija dodajemo i dvije najave događanja. Sutra u petak, 5. travnja, u Velikoj županijskoj vijećnici u Vinkovcima bit će održana promocija knjige Regija kao treća Jugoslavija autora Tihomira Dujmovića. Početak promocije zakazan je u 17 sati. A u subotu, dan kasnije, 6. travnja, mješoviti pjevački zbor Don Jakov Salečić iz Smokvice s otoka Korčule i tamošnja Klapa održat će koncert u crkvi Svetih Eusebija i Poliona. Koncert počinje u 18 sati. A mi ćemo u nastavku vidjeti prilog o obnovi Vinkovačkog parka. Naime, s prvim danima travnja krenula je sveobuhvatna obnova Vinkovačkog središnjeg gradskog parka. Obnavljaju se vodovodne cijevi, skidaju stari i postavljaju novi opločnjaci, obnavlja spomenik Svetog Trojstva, uređuje fontana, obnovit će se i zelena površina i postaviti navodnjavanje. Sve to košta će oko 3 milijuna kuna. Radovi bi trebali završiti do 1. srpnja, a park u ušminkanom izdanju biti na ponos svim Vinkovčanima. Radni strojevi, raskopane staze. U Vinkovačkom središnjem parku radi se punom parom. Vinkovčani su obnovu parka nastalog krajem 18. stoljeća na središnjem Vinkovačkom trgu Bana Josipa Šokčevića dugo priželjkivali. Tu smo mi proveli one i mladost i djetinjstvo i one svoje prve mladalačke dane i tu u stvari svakodnevno prolazimo. Kad god dođemo u grad moramo proći kroz park. Pa već je vrijeme. Krajnje vrijeme, jer posljednja značajnija obnova i promjena parka bila je prije više od 30 godina, daleke 1987. godine. Stabla su u međuvremenu oštećena, ostali su tragovi granata iz Domovinskog rata, staze zapuštene. Zbog svega navedenoga, već nekoliko godina radi se priprema za obnovu središnjeg Vinkovačkog perivoja. Radovi su počeli krajem prošle godine. Jesena smo radili na obnovi jednog dijela biljaka, to je drveća, koje je već lagano krenulo zeleniti ove nove sadnice. A s prvim danima travnja započela je sveobuhvatna obnova. Trenutno su intenzivirani radovi na potezu ispred Gradskog muzeja. Uklanjaju se postojeći opločnjaci. I u ovom dijelu će biti sada veliki radovi na zamjeni cjevovoda. Znači, ajmo reći, cijeli ovaj dio grada se namiruje s vodom ovdje s postojećim cjevovodom ispod koji će biti komplet rekonstruiran. Radovi na zamjeni vodovodne cijevi trajaće prema procjeni 20 dana. Je opsežan zadatak i specifično je previše instalacija dolje i upitno je šta će sve pronaći. U isto vrijeme podižu se stare staze ispred zgrade uprave Hrvatskih šuma. Kada se radovi završe, pješaci će moći prolaziti tom obilaznom trasom, a središte parka bit će ograđeno i građani mu neće moći pristupiti kako bi se radovi nesmetano mogli odvijati. S obzirom da ćemo sljedeća tri mjeseca i nećemo moći koristiti park na onaj svakodnevni način, molim građane da imaju malo razumijevanja za sve te radove, jer moramo malo trpiti da bi u konačnici imali ljepši i uredni grad. Ljepše i urednije središte grada očekuje se s prvim danima srpnja kada bi cjelokupna obnova parka trebala završiti. Nove klupe, nova komunalna oprema, nove staze, obnova svega onoga što u stvari vidite u ovom trenutku u parku. A u parku se prvo vidi središnji dio koji zauzima spomenik Svetoga Trojstva. Tu je od 1845. godine među Vinkovčanima poznat i kao mjesto gdje se okupljala vojska prije pohoda na vojnu granicu. Poput cijeloga parka obnavlja se i ovaj spomenik. U prvoj fazi izradili smo elaborat o konzervatorsko-restauratorskim istraživanjima, jer se radi o spomeniku koji je zaštićen u Ministarstvu kulture. U drugoj fazi radili smo repliku figuralne kompozicije Boga Oca i Duha Svetoga i u trećoj fazi obnavljamo sam postament. Arheološko sondiranje prostora rađeno je prije nekoliko godina. Prema riječima Bosančića, krupni arheološki zahvati, odnosno kopanja, na ovome mjestu neće se provoditi. Pa onda bi morali park kompletno raditi iz početka, gdje bi morali maknuti sve drveće, gdje bi morali sve maknuti i park ne bi imao onu vizuru kakvu ima danas. Vrijednost svih radova koji će se obaviti u parku procjenjuje se na 3 milijuna kuna.
A mi dalje ostajemo u Vinkovcima, naime odlazimo u osnovnu školu Antuna Gustava Matoša gdje nas kolegica Ljubica čeka s jednim nadarenim učenikom te škole. Ljubice, čujemo li se? Čujemo se, Marko. Dobar dan tebi, dobar dan tvojim gledateljima. Dobro si rekao, nalazimo se u školi Antuna Gustava Matoša u Vinkovcima. S nama je jedan od najnadarenijih učenika ove škole. Grad može biti ponosan, a i županija. S nama je Alojzije Begović, pobjednik matematike na državnom školskom natjecanju. Dobar dan, Alojzije. Reci mi, kako se osjećaš? Pa, super. Jesi li očekivao tu pobjedu? Pa, iskreno ne baš. Ti si već i prošle godine bio na mnogim natjecanjima školskim. Da. Ovo nije jedino. Da. Iz matematike ove godine si išao i iz informatike. Matematike i geografije. Uh-huh. Možeš li mi reći koliko je zapravo teži državni od županijskoj? Pa jako je teži jer su tamo samo probrani. Na županijskom dolazi 20 iz svake županije, a ovdje samo 20 iz cijele države. Uh-huh. I na koji način se odvijalo to? Pa 3 sata smo pisali to, tih 5 zadataka. I... 5 zadataka? Da. Odlično. Po 10 bodova. Svaki po 10 bodova. I ti si bio najbolji. Da. Jesi li uvijek bio najbolji iz matematike u školi? Pa u školi, da. Uh-huh. A koliko je gradivo teže županijsko u odnosu na državno? Jel tebi osobno, jel ti bilo puno teže ili ti bilo isto? Pa meni je, da, državno mi je bilo prilično teže jer su zadaci bili mnogo zahtjevniji. Uh-huh. S nama je i profesorica Snježana Petrović. Dobar dan. Recite mi kako se vi osjećate, jeste navikli na ovakve pobjede? Pa nisam baš navikla, ali evo kako, osjećam se ponosno, sretno, zadovoljno, ponosna sam zbog sebe, ponosna sam i zbog njega, jer zapravo njemu treba čestitati na ogromnom radu, ogromnom trudu, a isto tako evo ponosna sam i zbog njegovih roditelja. Da. Vi ste vidjeli pitanja koja su bila, je li to teško? Jako teško. Mislim, matematika je samo jeste, sebi. Jeste, jako teško. Izuzetno teško, čak i nastavnici recimo na natjecanjima znaju često puta komentirati da su zadaci jako teški i da to dijete od 13 godina, mislim, kada riješi, onda znate da je vrhunski. Da. Alojzi nije samo dobar iz matematike, on je dobar iz, vjerujem, svih predmeta. Pa, znate što, ja, baš iz svih, on je izuzetan učenik iz svih predmeta, izvrstan, međutim, po genetici vuče više na prirodne predmete, tako da, evo, matematika, geografija, informatika, ja vjerujem da će tu biti kasnije možda i kemija, fizika i tako dalje, jer on je zaista izvrstan i mi se otimamo svi čiji će to biti učenik na natjecanju. Je li to veliki pritisak na dijete? Jeste, pritisak je na dijete sigurno, pritisak je i odgovornosti na nas kao nastavnike, jer kad imate tako motivirano dijete, kad imate tako vrijedno dijete, uvijek morate imati neki zadatak više, jer šteta bi bilo ne iskoristiti kad imate takav talent. Da. Hvala vam. Alojzije, vraćamo se tebi. Reci mi, kako si se ti pripremao? Pa... Nastavnica mi je dala i dodatne zadatke, a radio sam i puno i kod kuće. Inače, radiš puno matematiku, je li ti to i neka vrsta hobija ili? Pa da, bavim se još i šahom kao hobi. Kako si se uspio pripremiti s obzirom da si bio na državnom 6. i iz informatike i matematika, išao si i na geografiju, jesu li ti se preklapali? Pa da, pa bilo je, županijsko iz geografije mi je bilo dan prije državnog iz informatike. Prošle godine mi je županijsko iz matematike i geografije bili dan za danom. Ali... I kako to uspiješ? Pa... A imaš li vremena za igru? Za druženje? Pa, da. Imaš? Kada? Kada stigneš? Pa uvijek ostane vremena. Uvijek ostane vremena kad si vrijedan. Da. S nama je profesorica Zvonimirka Rot, vi ste profesorica iz informatike. Alojzije je osvojio 6. mjesto na državnom natjecanju. 6. mjesto, da, izvrsno mjesto na državnom natjecanju iz informatike. Isto je sudjelovao i prošle školske godine na državnom natjecanju i to je stvarno jako, jako dobar uspjeh. Jer se on sa informatikom susreo prvi puta prošle školske godine, u nižim razredima nije bilo predmeta informatike, pogotovo programiranja. Kako ste znali kako ste ga izabrali?
Je li ga svi biraju? Svi ga biraju, to je bilo stvarno slučajno. Mi smo krenuli u 11. mjesecu prošle školske godine sa programiranjem. Alojzije se odmah pokazao jako, jako dobar i odmah se tu vidjelo da se tu ima šta i s kim raditi. I odmah je tu onda uslijedilo školsko natjecanje vrlo rano u prvom mjesecu i ja jesam očekivala puno od njega jer za kratko vrijeme on je jako, jako puno pokazao. A jeste li vi imali učenika koji je na državnom pokazao takav uspjeh? Ranije sam vodila, moram priznati, samo jednog učenika, ali ovo je stvarno nešto jako, jako dobro. Jako dobro i za školu? I za školu, naravno, i za školu učenika. I za našu sredinu, jer nekako kod nas u ovoj našoj županiji je ipak ta informatika malo, neću reći podcijenjena, ali onako degradirana u odnosu na druge županije kad dođemo na državno natjecanje, kad vidimo da nas je iz naše županije jako malo, ovo je stvarno jako dominantna dobro. Je dosta Varaždinska županija. Varaždin, Zagrebačka, naravno grad Zagreb, Riječka, tamo Primorsko-goranska županija, oni su isto jaki. Nas je iz Slavonije jako malo bilo. Je li to znači da se premalo ulaže u Slavoniju, u informatiku ili nešto drugo? Pa ne bih ja to rekla da se premalo ulaže, ali jednostavno tako sredina, moram sad reći, mi smo na istoku, pa to tako već kako... Nije popularno, nije moderno. Pa nije, da, nije moderno. Znači da nemamo talentirane djece. Djece talentirane ima, ali evo, može da se malo više tom posvetimo, svi skupa. Kakva je vrsta gradiva bila na informatici? To je bilo programiranje. Znači, Alojzije se prošle godine, on je programirao u programskom jeziku Logo, kojeg je upoznao prošle godine prvi puta, međutim, ove godine Alojz je uz taj Logo u kojem se natjecao pokazao jako dobar rad i u drugom programskom jeziku, Pythonu, i to očekujemo da će iduće godine biti pozvani iz Pythona na državno natjecanje. Hvala vam. Vraćamo se Alojziju. Alojzije, kako ti je bila informatika? Je li ti bila lakša od matematike? Pa, možda mi je bila lakša jer matematika ipak zahtjevnije zadatke, to trebamo... Pa da, mislim da je bila matematika ipak zahtjevnija. Zahtjevnija? Da. Koliko ti dobro ide informatika? Voliš li je dosta? Pa da, volim. Pa da. Je li to velika razlika između onoga što se vi igrate većinom za nekakvo tako druženja koristite? To je ipak nešto drugačije. Pa je. Možeš nam malo reći? Pa programiranje ipak to nije ono igra, nego da. Se mora razmišljati. Radite li to u školi ili je to dio koji si ti imao na natjecanju, je li on drugačiji u odnosu na onaj dio informatike koji se u školi trenutno radi? Pa da, u školi je, pa radili smo i Python u školi, ali i poslije natjecanja, ali imamo dodatne sate, nastavnica drži i onda na tom... Ti znači još ideš i na dodatno iz svega? Je? Da. I kako je? Pa dobro. Dobro. Dragi gledatelji, s nama je i Josip Gašpar, profesor geografije. Alojzije je postigao veliki uspjeh i prošle godine i ove godine. Kako se vi osjećate? Pa ja sam sretan, zadovoljan i drago mi je zbog Alojzija jer je stvarno nadareno dijete koje stvarno jako puno može postići. Prošle godine je on bio na državnom. Tako je, prošle godine je bio na državnom iz geografije, održavao se u Vukovaru i bio je osmi. Ove godine je bio jako dobar na županijskom, ostvario je peto mjesto, ali šesti razred je inače težak za geografiju jer jako puno obrađuju gradiva. Pa... Geografiju je inače jako teško upisati na fakultetima. Hoće li to Alojziju koristiti s obzirom da je doista multitalentiran? Pa hoće, pomoće mu, ali u biti samo nažalost prva mjesta dobivaju bodove, odnosno prva tri mjesta dobivaju bodove, ali svakako će mu znanje, predznanje potrebno pomoći dosta. Koliko je gradivo teško iz geografije u odnosu na školsko? Dosta teže jer je... Potpuno drugo, jel? Potpuno drugo gradivo, onako, poprilično je teško jer... Traži se veća razina razmišljanja, veća razina zaključivanja, veća razina snalaženja na samim zemljovidima, odnosno na kartama, tako da dosta teže. To znam da je geografija posebno drugačija u odnosu, mada su svi sva... Svi smo tu negdje, svi smo približno slični, ali dosta teško ide županijsko, a državno opet posebna razina znanja. Vi niste tužni ove godine jer ste prošle godine koristili njegovo znanje. Da, ja sam prošle godine imao priliku koristiti. Ove godine
smo imali potajnu nadu da ćemo uspjeti, ali iduće godine ćemo za to svakako. Uspjeli smo i stvarno ove godine 2 opet državna je veliki uspjeh. Hvala vam. Vraćamo se Alojziju, opet Alojzije, mi te isto mučimo kao i ovi profesori, jel tako? Troje, ko zna tko je još htio da ideš na natjecanje, koji su te profesori još tražili, iz kojih predmeta? Pa nisu baš sad u 6. ali u 7. kad se počinje iz jezika, iz hrvatskog, njemačkog. Svi bi željeli, jel? Pa da. Kako se othrvaš tome? Kako kažeš ne mogu ljudi, pustite me na Je li možeš to reći? Pa ne, sad u 6. Ne ide se još na natjecanje, ova 3 su sam, mislim, ne znam jesi još iz ičega ide. Pa ima dosta natjecanja koliko znam, ali vjerujem da ti je teško i odabrati i othrvat se svemu tome. Dragi gledatelji, s nama je i ravnatelj škole, Dario Dragon. Dobar dan. Molim vas, recite, kako se vi osjećate? Pa ja sam ponosan na Alojzija, ponosan na svoje učitelje, odnosno učitelje naše škole, koji zapravo sa Alojzijem u sav njegov trud, znači dodatno svoj rad i angažman ulažu, kroz dodatne aktivnosti, kroz i ono što zapravo škola ne može platiti, ali mi prepoznajemo kroz neke druge aktivnosti. Znači sav taj Alojzijev rad i trud koji ima i kod kuće, koji ima i sa drugim predmetima, osim ove 3 učitelja, odnosno učiteljice s kojima radi dodatno. Koliko je ovo veliki uspjeh, s obzirom da je on je uistinu velik, ima li ova škola inače tako velik? Pa događa se, znači imamo često natjecatelje, odnosno učenike na državnim natjecanjima, sportska natjecanja svake godine, državna natjecanja uglavnom iz nekih predmeta imamo, ali rijetko se događa da imamo državne prvake. Imali smo prije nekoliko godina iz vjeronauka islamskog državnu prvakinju, evo sad ove godine imamo iz matematike. Ono što moram naglasiti, malo smo gledali, razgovarao sam i sa pročelnicom i tako da vidimo kad je iz naše županije uopće bio državni prvak iz matematike i bome moramo jako daleko povijest pogledati da vidimo takav rezultat. Regionalnih je bilo, znači međužupanijskih, ali na državnoj razini još nisam vidio. Tako da je s te strane ovo iznimno uspjeh i ono što možda nije bilo naglašeno, Alojzije je spomenuo nekoliko puta, znači 20 djece na razini države. Da. To je jako. Ili manje, u informatici mislim da je i manje. Da. Od 20, znači učim u taj krug djece u STEM području, u matematici, u informatici, to je ili u geografiji gdje zaista traži onako dlaka u jajetu, sitne greške koje razlikuju ono dijete koje već dođe na županijsko, a di na državno. To je zaista s te strane izniman uspjeh, jer doći na tu razinu natjecanja, državnu razinu i postati pobijediti, to je zaista nešto što je vrijedno, jako vrijedno. Ne znam jeste primijetili, rekao je 3 pitanja. Alojzije, smo zapratili dobro, 3 pitanja iz matematike ili 5 pitanja iz matematike? 5 pitanja. 5 pitanja, 3 sata. Da. Ja sam ga pitao, pa je li zaista bilo toliko, mislim, koliko potrebe 3 sata? Kaže, je, ispisao sam 10 stranica. Da, 5 pitanja. Mislim, ok, mogu pitanja biti, ali dosta široka i sve, ali dijete 6. razred, 3 sata pisati i na kraju imati 90 i koliko, 4-5%, koliko si imao, 47? 44%, pa ste 3 boda nije dobio. Da, doista nevjerojatno. Da, apsolutno. Imaju li takvi učenici nakon ovoga pravo da ne moraju više ići u školu? Nažalost, u osnovnoj školi mi nemamo pravo osloboditi dijete od pohađanja nastave. To se šalim. Da, ne možemo. Ali učenici zapravo, pa vidite, takva djeca zapravo ni ne žele otići u školu. Odnosno, ne žele imati manje, ajmo to tako reći, nekakvog angažmana. Kao što je kolegica Petrović rekla, oni traže dodatne zadatke. Oni dolaze ovdje po još. Zapravo, to njima ne bi. Njima je zapravo dar da škola prepozna, radi mentora i njih i da škola zapravo omogući da učenici tu i dalje se razvijaju, da se otvaraju nekakve nove dodatne aktivnosti, da mentore uključimo u, ne znam, evo, centar izvrsnosti koji kreće u Vinkovcima i koji će se sad, ja se nadam, jače zahuktati, pa ćemo Alojzija i na ovoj osnovnoj školskoj razini moći uključiti u matematičku koju za sad ima samo u srednjim školama. Koliko su u našoj županiji takva djeca inače potpomognuta, koliko imaju mogućnosti prostora
prostora za dodatno napredovanje za rad. Slušajte, to... I njihovi metodi. A slušajte, to je sve ostavljeno na školi i na organizaciji rada škole. Što se tiče školskog sustava, uvijek postoje nekakve situacije izvana, nekakvi centri znanja, nekakve dodatne radionice u koje roditelji mogu uključiti djecu, ali nažalost nekakvog sustavnog na razini naše županije ili grada nema. Kažem, sad je to u povojima, u nekakvim počecima koji se razvija i ja se nadam da će ovakvi uspjesi naše djece i robotičara ranije prošle godine, odnosno u ovoj godini matematičara, gimnazijalaca i sad matematičara, zapravo potaknuti i zapravo cijelu, ajmo to tako reći, gradsku upravu, županijsku upravu, da prepoznaju potrebu za dodatnim angažmanom, dodatnim, ajmo to tako, vrednovanjem učiteljskog rada, rada škola u kojima se takva djeca nalaze. Škole će sigurno pomoći, jer nama to cilj i svaki ravnatelj, svaki učitelj, svaki roditelj je zapravo jako zadovoljan kad mu dijete takav uspjeh postigne i zaista mislim da tu ne trebamo uopće govoriti da škola ne bi. Ali su, kažem, skučene mogućnosti, pa onda se tu svaka škola na svoj način snalazi. Ali se snađemo pa prepoznamo to. Hvala vam puno. Hvala ti, Alojzije. Želim ti puno sreće i uspjeha u daljem životu. Marko, mi se odjavljujemo, dragi gledatelji, čujemo se nekom drugom prilikom. Hvala, Ljubice, tebi i hvala naravno svim tvojim sugovornicima. I mi se priključujemo u ovim čestitkama Alojziju Begoviću, učeniku osnovne škole Antuna Gustava Matoša na ovako izvrsnim rezultatima. Mi ćemo sada u nastavku pogledati vijesti. Radnici Uljanika sa strahom očekuju vijesti o sudbini brodogradilišta nakon povratka pomoćnika ministra gospodarstva Zvonimira Novaka iz Brisela. Više o rezultatima sastanka, kako je najavljeno, znaće se tijekom dana. Radnici se nadaju da će to biti odluka o početku restrukturiranja, a ne o stečaju. Ako idemo u stečaj, morat će objašnjavati kako to da su nas zavlačili 7 mjeseci, jer su mnogi mogli naći posao negdje drugdje. Mnogi su mogli biti siti, a ne gladni. Razmišljamo i da tužimo Hrvatsku državu za sve patnje i boli što su nas zavlačili i nisu ispunjavali ono što su nam govorili. Govorili su da idemo u restrukturiranje za tjedan dva, pa za dan dva. Govorili su čak i preko kojih banaka ćemo dobiti plaću. Velika, velika prijevara radnika bit će na djelu, izjavio je Gino Šverko. Sabor će danas raspravljati o interpelaciji o radu vlade koju su zbog neuspjeha u provođenju strukturnih reformi podnijeli zastupnici SDP-a. Prije toga na dnevnom je redu prijedlog zakona o osobama nestalima u Domovinskom ratu. Hrvatska još traga za 1491 osobom nestalom u Domovinskom ratu te za 412 poginulih kojima se ne zna mjesto ukopa. Ukupno to su 1903 neriješena slučaja. Jedno od načela na kojima se temelji prijedlog zakona je da nestali i članovi njihovih obitelji imaju jednaka prava bez obzira na to jesu li bili pripadnici oružanih snaga ili civili. Traženje nestalih obveza je države, navodi se u zakonu kojim se 30. kolovoza proglašava spomendanom Danom sjećanja na nestale osobe. Zakon o zdravstvenim mjerama za ostvarivanje prava na slobodno odlučivanje o rađanju djece svakoj ženi u Hrvatskoj jamči pravo na prekid trudnoće do 10. tjedna. Pravobraniteljica za ravnopravnost spolova provela je istraživanje o dostupnosti pobačaja. Podaci su prikupljeni u 30 zdravstvenih ustanova u kojima se prekid trudnoće može obaviti. Opća bolnica Našice jedna je od dviju bolnica u Hrvatskoj u kojima se prekid trudnoće ne izvodi. Zaposleni ginekolozi pozivaju se na priziv savjesti. U Riječkoj i Pulskoj bolnici nijedan se ginekolog ne poziva na priziv savjesti, no zanimljivo, broj prekida trudnoće opada iz godine u godinu. Priziv savjesti zakonski je reguliran za medicinske sestre i liječnike, ali i ne za primalje. Prema istraživanju pravobraniteljice za ravnopravnost spolova, čak 59% zdravstvenih djelatnika koji su stručni za prekid trudnoće ne obavlja ih zbog priziva savjesti. U 21. kolu 3. Hrvatske nogometne lige Istok nogometaši Cibalje na svom terenu dočekuju Slogu iz Nove Gradiške, momčad iz donjeg dijela tablice. Ivankovački Bedem putuje u Požegu na noge Slavoniji, treći predstavnik najistočnije županije u ovom rangu Vukovar 1991 također gostuje i to u Đakovu.
Djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku te razmjerno vjetrovito, mjestimice može pasti malo kiše, uglavnom na Jadranu i predjelima uz njega. Krajem dana i u noći na petak jače na oblačenje s kišom, pljuskovima i grmljavinom zahvatit će najprije sjeverni Jadran i Gorski kotar. Vjetar umjeren do jak južni i jugoistočni, a na Jadranu jako i olujno jugo, najviša dnevna od 15. do 19. u središnjim i istočnim predjelima između 19 i 22 Celzijeva stupnja. Vijestima dodajemo još dvije najave događanja. Naime, sutra u petak, 5. travnja, u Velikoj županijskoj vijećnici u Vinkovcima bit će održana promocija knjige Regija kao treća Jugoslavija autora Tihomira Dujmovića. Početak promocije zakazan je za 17 sati. A u subotu 6. travnja mješoviti pjevački zbor Don Jakov Salečić iz Smokvice s otoka Korčule i tamošnja Klapa održat će koncert u crkvi Svetih Eusebija i Poliona. Koncert počinje u 18 sati. A mi ćemo nastaviti s najavom događanja. Naime, po 24. puta Vukovarsko-srijemska županija postaće prijestolnica omiljene dječje kazališne forme lutkarstva. Počinje 24. Lutkarsko proljeće. Više o ovome reći će nam producent Lutkarskog proljeća Slaven Nuhanović. Dobar dan, dobro nam došao. Dobar dan, bolje vas našao. Evo 24. Lutkarsko proljeće nam je pri vratima. Znači, počinje u ponedjeljak, održava se punih pet dana, od 8. do 12. travnja, od ponedjeljka do petka. Pet dana ispunjenih događanja. Pet dana, ali stvarno ispunjenih. Evo, mogu reći da imamo preko 100 predstava, izvedbi, predstava na području, to je županijska manifestacija, na području cijele županije, znači u najmanji kutak ove županije se ide. Od pet gradova, neki 20 općina, mjesta u kojima inače nema takvih događanja. Što zapravo je bit? Što je bit i moram reći da lutkarska kazališta, jako mi je drago kad kažu joj čekamo lutkarsko proljeće, da tamo nam se stvarno vesele. I, To kažu samo djeca ili odrasli? Pa to konkretno kažu kazališta, da vole jako doći ovdje. Naravno i to je malo organiziramo jedan lutkarski parti, ali Boga mi mogu vam reći da se oni baš narade. Dnevno bude i po nekih, evo mogu malo pokazati, taj Zalni Mendeljev sustav kazališnih predstava. Znači, 103 izvedbe u cijeloj županiji, 20 kazališta gostuje. Uglavnom su tu, uvijek zovemo pet ovih naših stožernih institucija, lutkarskih, to su Osijek, Rijeka, Zagrebačko kazalište lutaka, Zadar i Split. Poklopio se ove godine festival sa Marulovim danima u Splitu, pa recimo Riječani koji su tradicionalno svake godine ovdje ne mogu doći i Splićani također. Ali, Bože moj, imamo tu drugih kazališta. Svake godine se trudimo da pozovemo i neka nova kazališta, neke pogotovo mlade koji završe akademiju. Tako nam je ove godine uz Zagrebačko kazalište Lutaka, Lutkarsko kazalište Mostar, kazalište Virovitica, kazalište Lutaka Zadar, Dječje kazalište Branka Mihaljević Osijeku, Zorin dom Karlovac, Dječje kazalište Subotica, da sad ne nabrajam sve. Tu su nam i neka nova imena, Teatar To Go Osijek, zatim Gradsko kazalište Požega, po prvi put je tu. Tu nam je naše Gradsko kazalište Joza Ivakić Vinkovci koji imaju sve bolje i bolje predstave, sve su više traženi. Scena Martin Vukovar također nam je tu.
Mada se jedna glumica razbolila, pa sad nešto pregovaramo, jer naravno uvijek se desi da... No dobro, ima vremena, možda još da, i da uvijek ćemo napraviti što god možemo da se održi predstava. Hoćemo li krenuti s otvorenjem, znači da. Počinje u ponedjeljak u Starim Mikanovcima? Svećanost otvorenja, imamo praksu tako, pošto je to županijska manifestacija, da svake godine druga općina ili grad bude... Prošle godine je bilo u Vukovaru. Ove godine je Stari Mikanovci su zapravo mjesto gdje će biti otvorenje. Svećanost otvorenja, ponedjeljak, Dom kulture Stari Mikanovci u 17 sati. Tu će biti djeca iz osnovne škole iz Starih Mikanovaca, voditeljica Petra Radin iz kazališta Tvornice Lutaka, koja će odigrati svoju hit predstavu Tvornica Lutaka Zagreb, kazalište Tarzan u Starim Mikanovcima. Nakon toga u ponedjeljak 20:30 sati nam je dodjela u Gradskom muzeju Vukovar svečanost dodjele nagrade Povelja Zvonko Festini za životno djelo na području lutkarske umjetnosti. Imamo to dodjeljuje Hrvatski centar Unima, dva laureata. Uz to ćemo se sjetiti akademika našeg jednog najvećih umjetnika koji je preminuo nedavno, Zlatka Boreka. Tako da ćemo imati jedno sjećanje, malu izložbu u galeriji Oranžeriji u Vukovaru, Gradskom muzeju Vukovar. Prisjetit ćemo se njegovih lutaka jer on je autor statue Šokac koja se dodjeljuje laureatima za životno djelo i imao je izložbe. Jako je volio naše lutkarsko proljeće. Bio je baš prijatelj lutkarskog proljeća, tako da moramo ga se prisjetiti i zahvaliti mu nekako na tome. Osim toga, znači, u Vukovaru, u organizaciji Hrvatskog doma Vukovar održat će se radionice, radionica žongliranja, recimo, zanimljiva je, nekoliko radionica. I ovo drugo, uglavnom, su predstave, dan i noć, jel, matineja, dan i noć, u svakom mjestu, evo, recimo, u Vinkovcima nam grad Vinkovci poklanja pet predstava djeci za Uskrs, ili tako. Također i ostale općine. Možemo ispomenuti neke općine. Možemo evo recimo gradovi, tu su Vukovar, Otok, Ilok, Županja, zatim recimo Babina Greda je od početka s nama. Imali nekih novih općina možda? Bošnjaci su tu. Bogdanovci su se uključili neki dan. Ove godine se uključuje recimo općina Štitar. Zatim Tordinci su drugu godinu. Tompojevci, da sad ne nabrajam, uglavnom... Gotovo cijela županija. Gotovo cijela županija, da. I oni koji nisu još pokušali, svake godine šaljemo pozivno pisma da se stvarno da obuhvatimo cijelu županiju, nekoliko općina još nije šteta, jer kazališta, to su uglavnom predstave znači, za vrtiće i niže razrede, obavezno, evo. Ali ima nekoliko predstava i ove godine za i više razreda. Recimo tu nam je kazalište Virovitica i kazalište Lutaka Zadar, koprodukcija Kaštanke. To je nagrađivana predstava koja je na puno festivala svjetskih dobila nagradu. Ona će igrati u Vinkovcima. Također imamo jednu predstavu za 7. i 8. razrede. Utorak u 14 sati, Tigar teatar Zagreb. Evo da kažemo da je ulaz na tu predstavu slobodan. Što su rijetkost recimo na festivalima takve predstave. I moram evo istaknuti, ove godine je posebno proljeće po tome, uzgrašno proljeće što nam dolazi jedno 20, ne znamo točan broj, 20-ak osoba, umjetnika lutkarskih iz cijelog svijeta, sa 4 kontinenta. To je u organizaciji jednog projekta Showcase. Oni će pogledati nekoliko predstava, vjerojatno će ih otkupiti. Neki od njih malo će biti smješteni u Vukovaru, pogledat će Kaštanku, pogledat će Čakovec, predstave Tigar teatar Zagreb. Koliko stignu, onda idu u Karlova, znači cijeli tjedan. Znači jedan dodatan motiv akterima pa predstava. Pa da, malo ćemo dobiti neku međunarodnu konotaciju. Da. Što se tiče samih predstava, odlazaka u ove, ajmo da reći tako, manje sredine i sam sam nekoliko puta bio, kad stignu predstavnici lutkarskog proljeća, kad stignu glumci i lutkari, kako to izgleda, uistinu bude zabavno među djecom i budu oduševljena, pa da malo progovorimo i o tome, to je zapravo sama bit lutkarskog proljeća. Sama bit je i sad zavisi ako je
recimo kazalište odigra neka 3 do 4 predstave. Stavljam organizaciju tako, predstave tako da recimo idu, mogu stići, naravno, da mogu stići ručati, jer stvarno je naporno. Tako da, a tamo gdje mogu uvijek ostanu i poslije predstave, neki imaju u sklopu predstave i neku malu radionicu, razgovaraju s djecom. Mnoge predstave su interaktivnog karaktera, tako da zapravo i djeca sudjeluju. Uglavnom, veselo je, bitno je da bude veselo, da nešto se nauči, neke priče se zapamte i da se neka navika odlaska u kazalište stekne, što je već, evo, 24. je, znači, već je nekoliko generacija odraslo. Da. Uz lutkarsko proljeće. A vjerujem, kao što si rekao, da i sami kasnije onda i krenu malo više u kazalište. Apsolutno, apsolutno, da. I također potiču onda i svoju djecu kasnije. Nismo spomenuli susret književnika. Tako je. Ovako, u četvrtak se održava, 11.4. počinje četvrti susret književnika za djecu i mlade. Osim toga, to je druga godina pozivnog natječaja Tena i Tenica, koju organiziraju Hrvatsko društvo književnika za djecu i mlade, Klub prvih pisaca iz Zagreba i Lutkarsko proljeće. O čemu se radi? Znači, to su tekstovi, nagrada Tena i Tenica. Šalju tekstove djeca za nagradu Tenica i odrasli autori za nagradu Tena. Svake godine stručni žiri, 5 ljudi, koji, to su sve stručnjaci, to su, i da sad ne nabrajam imena. Iz književnog svijeta. Iz književnog svijeta, da, i čak je tu i prošlogodišnja pobjednica Andrijana Grgičević iz Splita. I oni će uručiti u četvrtak 11.4. u 18 sati u Gradskoj knjižnici Vinkovci najboljim radovima statu, rad našeg prijatelja umjetnika Davora Šunka, statu Tena i Tenica, najuspješnijim radovima koji su namijenjeni za izvođenje u kazalištu i kazalištu za djecu i mlade. Nakon toga bit će susret književnik, nastavit će se susret tako što će 5-6 književnika će doći iz Zagreba, to su Silvija Šesto, Snježana Babić-Višnjić, Jadranka Bitenc, Nada Mihaljević. Svake godine nam dođe nekoliko novih koji će malo predstaviti svoje knjige. Sutra dan odlaze, raspoređuju se slobodne strijelce i odlaze u škole na području županije. Ove godine je više naglasak na, recimo, će se u Stare Jankovce, mislim, Vođince i Ivankovo malo, prošle godine su bili u Vinkovcima i Vukovaru. Tamo neki rade radionice s djecom, tu je i Davor Šunk, naš, prijatelj koji je autor ovog lijepog plakata. On radi radionice stripa i crtanja. Poznaju se svojim dijelima, neki rade, zavisi kako imaju program, radionicu nekog pisanja, druže se s djecom. A onda nakon toga u petak je u Matici Hrvatskoj promocija knjige našeg Vinkovčanina Vladimira Bakarića. Uz, naravno, goste iz Zagreba koji su radili na toj knjizi, Hrvatsko društvo knjižnica za djecu i mlade, u 18 sati u Vrani Matice Hrvatske, u Ranka Vinkovci. Tako da, evo, pozivamo sve zainteresirane na susret i u knjižnicu. Ima uistinu svega, gdje zapravo zainteresirani mogu vidjeti kako izgleda taj raspored, da se nešto ne promaši ili da možda vide nešto zanimljivo? Definitivno na web stranici www.lutkarskoproljeće.net. Tamo je sve postavljeno u svakom, vrlo jednostavna stranica u svakom gradu. O svakoj predstavi mogu vidjeti sve o događanjima. U Vinkovcima mogu u centru grada, ima postavljen veliki pano. Prije podnevnim terminima su predstave za organizirane škole i vrtići, odlaze svako u svom terminu, a najveće su predstave besplatne. I eto, možemo ih najaviti. To su u ponedjeljak je tu kazalište Virovitice i kazalište Lutaka Zadar Kaštanka u 19 sati. Sutra dan lice Split, 3 priče u 18 sati, odlična predstava. Dječje kazalište Subotica, Paus Kruške je u srijedu u 18 sati. Onda ne propustite Zagrebačko kazalište Lutaka, najnovije Pinokija, velika predstava u 18 sati u četvrtak, 11.4.
u kazalištu, jel? Našem, i u petak završavamo sa kazalištem Prijatelj Zagreb, priča o Tupsonima, isto 18 sati, tako da to je naravno raspored za Vinkovce. Dođite u ono što većem broju. Posjećenost uvijek bude dobra zapravo. Pa je, ovaj festival koji stvarno nema problema sa posjećenošću, najviše zahvaljujući tome što se odlazi u kako u kojoj općini gdje se može igra se u Domu kulture, gdje postoji, gdje nema, ide se u školu. Naravno, scenografski složenije predstave igraju u kazalištu Vinkovcima, Hrvatskom domu Vukovar, Županji. U kazalištima. Tako je, u kazalištima, a u općinama, znači, one koje mogu prilagoditi se. A lutkari su poznati po tome što se mogu prilagoditi uglavnom svuda. Evo i za kraj možda nekako još pokoju rečenicu zašto da dođu, koja je razlika između možda filma, zašto da ne ostanu gledati kod kuće film, nego dođu pogledati jednu lutkarsku predstavu. Pa ovo je jedinstvena prilika da se pogleda jedan presjek općenito najnovije produkcije lutkarskih kazališta i kazališta za djecu i mlade u hrvatske dijaspore. Rijetko imaju priliku pogledati tako u 5 dana, toliko predstava. Prvenstveno djeca će uživati, vrtići, niži razredi, pa i viši razredi definitivno da nešto nauče, da vide, možda neke bajke već znaju, priče, uglavnom ali da ne može biti. I ako znaju malo ovi stari da poboljšaju znanje. Ja, apsolutno, da se podsjetim malo, da. Često se rade adaptacije nove starih. Recimo Kaštanka Čeholjeva je legendarna predstava, Pinokio, a tu su i neki novi tekstovi. Tarzan nam je tu dobro ne igra u Vinkovcima, on je u Županji, tvornica Lutak, on je na otvorenju. No, nije ni Županja daleko. Nije ni Županja daleko, ništa. Znači, web stranicu ili www.lutkarskoproveće.net pa mogu pogledati šta se nudi. Tamo najbolje mogu pregledati, vidjeti što ih zanima. Vjerujem da će biti zanimljivo i ove godine. Hvala ti što si nam ovako lijepo prezentirao sav program. Hvala vam što ste me pozvali. A mi ćemo se u nastavku još malo opustiti uz našu rubriku Smijeh je lijek.
A mi smo došli do kraja našeg današnjeg druženja. Za kraj se opraštamo uz naš hit dana. Premijerno slušamo Garave, Noćas. Noćas me pjesma ubila, dal zbog vina ili cigana, ili tvoga imena. Ej, ne znam, duša se otvorila pred konobarima, riječi su tekle. Ej, kao vino čekao sam te. Noćima i pitao sam se pred svima na glas, da li još uvijek vjeruješ u nas. I pitao sam se pred svima na glas, da li ima nade za nas. I pitao sam se pred svima na glas, da li još uvijek vjeruješ u nas. I pitao sam se pred svima na glas, da li ima nade za nas. Noćas me pjesma ubila, ne zbog vina ili cigana, već zbog tvoga imena. Ej, na toči, jesi li sretna kao tad, kad smo noću skitali, ludo se voljeli. A nikad preboljeli, čekao sam te. Nadao sam se noćima i pitao sam se pred svima na glas, da li još uvijek vjeruješ u nas. I pitao sam se pred svima na glas, da li ima nade za nas. I pitao sam se, i pitao sam se pred svima na glas, da li još uvijek vjeruješ u nas. I pitao sam se pred svima na glas, da li ima nade za nas. Ja znam da ima nade za nas.